A sada, vlada. Dobar vam dan, poštovani slušatelji i gledatelji, na početku još jedne emisije A sada, vlada. Naš današnji gost je Oleg Butković, ministar mora, prometa i infrastrukture. Dobar dan, dobro Dobar nam dan došli. I vama i svim slušateljima. Ministre Butkoviću, hoće li do uskrsa, već smo u tom vremenu, biti gotova rekonstrukcija vlade? Ima li kakvih novih informacija? pa što se tiče same rekonstrukcije vlade vi znate da je nacionalno vijeće i predsjedništvo stranke prošlog tjedna u karlovcu dalo odnosno mandat predsjedniku stranke i vlade da analizira cijelu situaciju da predloži određene izmjene u samoj vladi to će se dogoditi da li će biti do uskrsa ili tjedan iza vidjet ćemo još uvijek traju i analize i naravno razgovori prepustimo to predsjedniku vlade takva je odluka stran, stranačkih tijela tako da u tom smislu kad radite taj posao onda ga ipak treba napraviti na jedan konkretan i dobar, sve sveobuhvatan način. Jel? Tako da nije to ne govorimo o nečemu što je u politici ajmo tako reći lako. To su stvari koje ipak treba bolje i sagledati naravno i ponuditi prava rješenja. Tako da u tom smislu predsjednik stranke Vlade koji je izbornik koji ima najbolji najviše saznanja, najbolji pogled, da tako kažem, će sigurno dati kvalitetna rješenja i na vrijeme će javnost uznati. Vi osobno? Pa dobro, ja sam rekao i nedavno, evo i u su me to pitali, svi smo mi došli da odemo, svi smo mi tu na određeno vrijeme. Ovo je meni šest i po godina sam u vladi, naravno radim vrlo složen posao, ministarstvo je veliko i puno je posla i projekata i sve vas to i opterećuje i troši da tako kažem ali ima još, imam još snage da odradim ovaj posao tako da vidjet ćemo predsjednik će odlučiti u vašem resoru jako dinamično pa idemo redom evo danas e, idete i predsjednik vlade ide u posjet Sisačko-Moslovačkoj županiji međutim mi ćemo se sad ovoga jutra e, fokusirati na autocestu dakle do siska pokrenuo se projekt da mi, mi sam, ide? idemo danas u službeni posjet predsjednik vlade s nekoliko ministara, ja sam u toj delegaciji, budući da ćemo obići, tu su dva projekta, jedan je autocesta prema Sisku, dovršetak Lekenik Sisak, sa čvorom Žažina koja će biti budući spoj na Petrinju, autoceste, je li na, autoceste prema, Sisku, na, prema Petrinji, jel, to će, tu će biti spoj. I to je projekt koji, je, evo, vi znate da je dugo vremena bilo govora o tome, mi smo prošle godine osigurali sredstva, raspisali natječaj, donijeli odluku na vladi ugovorili sada i izvođača, radovi su krenuli, tako da u 2024. negdje do turističke sezone malo i prije će autocesta biti u cijelosti izgrađena prema Sisku a drugi projekt je sam ulaz u grad sisak koji se već provodi i gradi više od, go, od prošle godine e, to je uključuje novi most na Odri. znate da onaj ulaz u sisak je bio vrlo neprihvatljiv ne, ne da tako kažem i lošem stanju i postojeći most to je projekt vrijedan 60 milijuna kuna koji rade hrvatske ceste i to je zapravo e, jedna cjelina autocesta do siska i novi ulaz u grad sisak i to ćemo danas obići imate li već datum otvaranja pelješkoga mosta a točan datum ne, e, ide sve dobro, most je više manje gotov, mi sad smo koncentrirani na pristupne ceste, što se tiče samog mosta, procedura je više sad dokumentacija, znači uporabnih dozvola, tehničkog pregleda i tako dalje, a pristupne ceste treba još završiti one se rade užurbano i mi očekujemo negdje sredinom srpnja da će doći do otvaranja pelješkog mosta i dijela pristupnih cesta tako da će evo i ove godine ćemo svjedočiti zaista jednom velikom događaju taj veliki infrastrukturni projekt najbitniji da tako kažem iako su svi bitni ali pelješki most je, je spajanje države i teritorija je li? tako da u tom smislu evo ove godine ćemo kažem sredinom srpnja točan datum još uvijek ne znamo mi ćemo naravno na sjednici vlade i sutra e, razgovarati o tome, imat ćemo određenu prezentaciju kako stvari stoje tako tako da predsjednik je to tražio. U tom smislu, evo, e, moram biti zadovoljan jer usprkos svi koroni i svim ovim događanjima posljednje vrijeme, ti veliki infrastrukturni projekti, naravno i Pelješki most, su se gradili u dobrom tempu, tako da nije bilo ni velikih kašnjenja i dobro je to sve završilo. Gledali smo prošli tjedan zapravo slike sa spajanja i mosta na Stonskoj obilaznici. Kad se očekuje zapravo da bi cijeli projekt, znači i pristupne ceste da. prema o, Dubrovniku? Ovo što bi sad, od... će biti otvorenje dio pristupnih cesta nekih 12, nešto više od 12 km. Međutim, taj završetak koji uključuje mo, i most Ston, to je obilaznica Stona i taj završetak dolje pristupnih cesta bi trebao biti gotovo do kraja ove godine. To je ono što u ovom trenutku realno, tako da imali smo tu, neću reći problema, ali dje, određeni kašnjenja, da tako kažem. Uvijek vam je tako kod velikih projekata, imate nekih nepredviđenih okolnosti i događaja koji se naprosto dogode, tako da u tom smislu evo, neće tu biti velike razlike, par mjeseci, tako da ćemo onda u cijelosti do kraja godine imati čitav projekt cestovne povezanosti s Južnom Dalmacijom koji uključuje Pelješki most, koji uključuje 30 km pristupnih cesta sa ovim mostom Ston koji je 500 metara, to je isto veliki infrastrukturni projekt, impresivan, jel, kad ga vidite preko tog Stonskog zaljeva. Tako da, evo, mislim da možemo biti svi zadovoljni da smo, evo, i usprkos i ponavljam, i koroni, i sve momo što se događa uz pomoć evropskih sredstava pokazali da možemo i te velike infrastrukturne projekte provoditi evropske na jedan kvalitetan način. Dobro. nadam se da ćemo uskoro imati datum otvaranja Pa čim budemo... Znači imali, srednjina imali, srpnja. Pa ste, vi, vi kad još uvijek gradite, onda treba proći procedura uporabne dozvole tehničkog pregleda, znate, to ne, ne možemo u dan precizirati. Međutim, mi ćemo kroz Svibanj imati otprilike već e, okvirno, odnosno mogu reći speciznošću datum koji bi bio u Srbi. Jedna od e, neuralgičnih e, cestovnih točaka malo sjevernije e, omiška e, obilaznica je. vidimo da se tu isto radovi pokreću, koji bi bili rokovi. Kad pa to je to, to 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 projekt koji se radi. Mi smo prošle, prošle godine probili tunel komorjak, e, sada već most preko Cetine je polako izvire, da tako kažem. Ja sam to obišao pre desetak dana, zaista impresivno pogled s tog mosta, dolje prema Omišu, prema dole ispod Cetina, prekasan pogled. Mislim da će to biti jedan od impresivnijih i jest jedan od impresivnijih objekata infrastrukturnih isto i složenih, jel to su to veliki, veliki mostovi, tuneli i tako dalje. Ta Omiška obilaznica je projekt koji će u ovoj fazi biti gotov kroz godinu i pol dana, međutim mi moramo riješiti čitavu multimodalnu platformu koja je projekt kad gledamo u prometnom smislu najveći problemi prometni su u tom dijelu Hrvatske. Vi imate kroz Omišu u tom dijelu od Splita prema Omišu u ljetu preko 50.000 vozila dnevno po onoj postojećoj D8 staroj magistrali. To je jednostavno neodrživo. Tako da izgradnja čitave te dionice je zapravo ja bi tako rekao najveći, jedan od najvećih prioriteta danas u Hrvatskoj je da se završi i to će biti financirano u sljedećoj financijskoj perspektivi, kao što je ovo bio Pelješki most, sigurno je, to smo imamo potvrđeno od Europske komisije, da će cijela ta multimodalna platforma od Solina, Splita prema Omišu biti i financirana uz pomoć europskih sredstava, tako da Hrvatske ceste pripremaju i sljedeće faze tog projekta. Mi bi se čak s ove godine i do kraja ove godine raspisali za fazu koja ide prema Dugom ratu od Omiša, još jednu dionicu, tako da i taj dio započnemo što prije. Ponavljam, jako, jako važan projekt danas u Hrvatskoj. Mi smo osim toga obišli i luku, Omiš. To je jedno od najvećih projekata danas u Hrvatskoj, budući da radimo puno te lučke infrastrukture, ali ovaj, ta luka Omiš, što je 90 milijuna kuna, mislim, zaista impresivno, kompletno se cesta, izmještanje same ceste, vidite da je Omiš bio zagušen, to će sve dole promijeniti zapravo način življenja i ulakšati ljudima dolje bolje funkcioniranje. Kad već spominjete lučku infrastrukturu, tu je bilo dosta ulaganja, međutim sezona koja je pred nama, hoće li donijeti očekivane rezultate i za linijskog brodara Jadroliniju i što je i tu sa nabavom novih brodova? Očekujemo da da. Po svim najavama sezona bi trebala biti dobra, iako vi ne može niko to danas to posto reći, to znate i sami, budući da sve ovo što se događa ima sigurno i ima već sad posljedice, a i ima će na, i turizam koji je nama ključan, jel, to je definitivno. Tako da u tom smislu očekujemo dobru sezonu, mi smo i lani imali sezonu jako dobru, pa to uključuje i Jadroliniju, E, tako da ona je mi smo imali određenih intervencije prema jadroliniji budući da su oni u cijelom um, ovom um, um, periodu korone nisu imali nikakve pomoći u državi i tako dalje za razliku od drugih dijelova prometa i drugih resora i drugih sektora tako da smo imali određenih intervencija krajem 2021. godine ona je stabilna oni ove godine trebaju krenuti u nabavku novih brodova to je naravno zadaća uprave e, u planu je sagraditi tri nove postere da tako kažem, jer ona postira čuvena je stara preko 50 godina. Jer bili smo sad na Elafitima dolje gdje ona vozi i mm -hmm. mi smo u principu to je prvi plan sagraditi tri nove postire i krenuti u nabavku tih brodova. Naravno, sad je to stvari natječaja i postupaka o kojima ne mogu, ne mogu puno govoriti, ali definitivna modernizacija flote je ključna stvar za jadroliniju. Ona se, to je najvažnije pitanje, to je prioritet uprave jer bez nabavke novih brodova mi ćemo imati problem za nekoliko godina kad se budu raspisivali natječaji jer to vam uvijek postoji opasno da će netko ko ima brod na struju, ko ima brod ili moderna novi brod, može preuzeti liniju. Tako da mi definitivno taj proces modernizacije i nabavke novih brodova, on je ne zaustavljiv, on mora i samo u velikim su problemima zbog rasta cijena energenata linijski prijevoznici u cestovnom prometu, a tu prije svega mislimo na autobuse, ali naravno i na prijevozničke tvrtke, na koji način im pomoći da opstanu i da opstane taj linijski promet koji ipak oni moraju održavati? Pa mi smo u kontinuiranom razgovoru sa njima. Mislim, i danas je sastanak, doći od rad... bit će gospodin Mihotić, moj državni tajnik, sa linijskim prijevoznicima vlada je očuval, o, o, zadržala i dalje mjere za očuvanje radnih mjesta za njih tako da to je jedan od rijetkih sektora koji prima još mm -hmm. uvijek mjere za očuvanje radnih mjesta upravo zato što je linijski prijevoz ugrožen on je, on je bio ugrožen i prije korone jer demografska situacija nije dobra sve manje je ljudi u ruralnim krajevima i čujte, vi autobusi su prazni, jel vi vozite djecu koje je sve manje, koje to, su, financira, odnosno jeli, dijelom i ministarstvo, odnosno država ministarstvo znanosti i u tom smislu mi smo krenuli u javnu uslugu kao nešto što je, ja bih rekao, to je jedna od konkretnih pravih demografskih mjera koje je ova vlada pokrenula, je budući 170 milijuna kuna za javnu usluku po svim hrvatskim županijama. Znači, županije odrede mrežu linija, sukladno su svojim potrebama, zaključe ugovor o javnoj usluzi i vlada sufinancira većim dijelom e, taj iznos, ponavljam, to je za cijelu Hrvatsku nije oko 470 milijuna kuna, da li će trebati više, budući da je nekoliko županija krenulo u to, sad je postupak i proces da te županije to što prije ugovore da odrede mrežu linije one su svjesne toga i mislim da će tu dijelom linijski prijevoznici naći opstanak ali nije to samo zbog njih ovo je, ovo je zbog naših građana mislim da ovaj mi ćemo s time zapravo standard zadržati takav da ljudi i, i u tim ruralnim krajima gdje manje ljudi živi imaju takav standard da mogu i drugi doživjeti, jer imaju redovne autobusne linije, razumijete to? Tako da, u tom smislu, to je, to je, nešto na čemu radimo zajednički, ponavljam, sad su oni u vrlo teškoj situaciji, i zbog ovog povećanja cijene goriva, naravno, evo, ovo ovaj tjedan je, Bogu hvala, opet gorivo išlo malo dolje, očekujemo to i sljedeći tjedan, tako da taj udar bi trebao po nekim naznakama i u narednim tjednima biti manji. Hoće li se prema njima ići sa dodatnim nekakvim stimulativnim mjerama upravo zbog rasta cijene goriva? Pa za sada to nismo, među ponovno ostale su mjere za očuvanje radnih mjesta, to je njima bilo neophodno, mi smo to je ostavili za mjesec travanj, vidjet ćemo za dalje uh -huh. ukoliko bude trebalo, naravno da ćemo sjesti razgovarati o tome naplata cestarina što naplata se to cestarina. događa i kad možemo da. očekivati da kućice odu u povijest. Pa mi, mi smo osigurali, nama je bio problem, znači mi smo u tom restrukturiranju cestovnog sektora koji je bio vrlo uspješan projekt za, za neki način spasili te autoceste, napravili to restrukturiranje, spojili tvrtke, nama je iz hac otišlo on je oko 800 ljudi što prirodnim odljevom ili tako da što, što poticajnim odpremjenama. Mi smo smanjili broj ljudi u, u samim tvrtkama. Ono što jedino što nam je ostalo je taj novi sustav naplate cestarine kako bi to restrukturiranje čitav taj proces završio. Kada je došla korona, pale, su, pala nam je prihod na autocestama drastično i mi nismo tad imali više mogućnosti financijskih krenuti u, u taj projekt i onda smo naravno i uz pomoć predsjednika vlade donio se nacionalnom program oporavka i otpornosti osigurali ta sredstva i jedan od projekata koji će biti implementiran uz pomoć tih bespovratnih sto bespovratnih sredstava je uh -huh. novi sustav naplate cestarine tako da ćemo ove godine raspisati natječaj to se sada priprema on se očekuje da ćemo ga raspisati u trećem kvartalu i onda nakon toga ponavljam sad žalbe i to ne mogu, to, to me uvijek na neki način muči jer kad me pitaju kad će vam nova cesta biti gotova, kad će vam nova pruga biti gotova, rado bi vam rekao, ali vam ne mogu reći jer, jer uvijek te žalbe naprave metež, tako da i u tom postupku uzmimo neko vrijeme za žalbe i tako dalje, ja očekujem da ćemo mi u Miju 24. imati novi sustav naplate implementiran na autocestama. Da, još jedan put kako će to izgleda? Dakle, mi ne idemo poput Slovenaca, Austrijanaca na vinjete, slično, nego Slično, na... bit će vinje, elektronička vinjeta, uh -huh. znači bezkontaktni kont, bez sustav naplate. Vidjet ćemo još točno kako će to oni kod ponuđača točno ponuditi, jer tu ima malo i fleksibilnosti, mi nismo tu jako kruti, nam, rampih više nema, vama će vjerojatno kamera, ili ću učitati s, tablicu, vaš registarski broj, i vi ćete biti evidentirani da ste ušli i negdje da ste izašli sukladno tome će vam se skinuti s nekog računa iznosi i će sve to puno brže i bolje jel? Tako <laughs> da tako bude najjednostavnije sam to pokušao Tu, smo, tu su se možda rokovi najviše pomicali. Ja se sjećam, vi ste rekli da ste yeah. šest i pol godina bome, evo toliko Da mi smo dvije tisuće to planirali da, da, da. Da. i onda dvije tisuće dvadeset dva je bila neki zadnji izajnočena. Yeah, ja, rok dvije, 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 dvije korona mi smo zapravo šta je, mi nismo imali pa to vam otprilike to vam je Pro, to vam je projekt koji je nekako 100 milijuna eura. Uhum. Znači, to nije, to nije, nešto što možete napraviti samo, jer bio nam je problem financijska, pa smo tražili kreditna zaduženja i tako dalje. Međutim, kad je došla 2020, pali su strašno prihodi i odmah je moć, sposobnost hrvatskih autocesta bila takva da vi već imate zaduženja u onom restrukturiranju gdje smo cijeli drug restrukturirali i dodatna bilo kakva Zaduženja nisu bila moguća u tom trenutku, naravno to je bila i razumna odluka, ne možemo ići u nešto a ne znate što vas čeka sutra, kad će korona stati, kad će se promet povećat. Bogu hvala sad je to sve skupa vratilo se negdje u normalu, nije na ono još uvijek 2019., ali mi smo u 2021. imali promet koji je bio jako dobar kako će se i na koji način zbrinuti uh, ljudi koji sada rade na naplati dio starijno. ljudi će otići u udržavanje, dio će ih otići opet prirodnim odljevom i poticajnim otpremninama nema tu nikakvih socijalnih udara da tako mm -hmm. kažem mi smo u kontinuiranom razgovoru sa sindikatom i to je sve u principu ok nema tu, nema tu neće tu biti puno ovaj vi mi uglavnom sad i kad gledate preko sezone tu ima jako puno sezonskih radnika, nema tu puno ljudi, odnosno veći dio ljudi je zaposlen za stalno, ali imate dosta ljudi koji rade preko sezone koji se sad više neće uzimati jel? Uh -huh. kad dođe novi sustav. U ovome mandatu e, rekli ste da će fokus biti na Hrvatskim željeznicama. Da. Što se zapravo tu događa? Malo i korona i sva ova događanja koja idu, e, koja i pojedu i dobrim dijelom i medijski prostor, pa onda se zapravo manje stignemo baviti e, tim pitanjima. Da. Pa, Ima li ikakvih pomaka? Pa ću, ti veliki projekti idu. Znači, mi završavamo Sapski Marov Zagreb kompletno prema, Mađer, prema slovenskoj granici će pruga biti obnovljena Prema Mađarskoj također kompletno su sve dionice otvoreno, tu ima problema sa dugo selo Križici koji bi treba ove godine konačno krenuti dobrim putem, tražimo sad rješenja i unutar samo konzorcija, jer to moramo završiti, projekt to dugo traje. Evo imali smo prošli tijan, nažalost, državna komisija za postupke javne nabave je odabir izvođača za Hrvatski Leskovac Karlovac. Znači prvu dionicu pruge prema rijeci vratila ponovno natrag na Hrvatskim željeznicama zbog nekih razloga u koje ne ulazim, ali mi ćemo definitivno u sljedećih deseta godina ima strahovito puno radova upravo u željezničku infrastrukturu, jer nam to osiguravaju evropska sredstva, to nam osigurava nacionalni program uporavka i otpornosti. Tamo ima projekata koji će biti. Tako da sada je na nama samo da mi te projekte brže provodimo. Znači što je pokazala ova prva financijska perspektiva? Da znamo provoditi velike projekte. To smo pokazali. Pelješki moz, željeznički projekti, luke, aglomeracije, drugi resori. Neću sve spominjati. Međutim, mi trebamo sada zapravo stvari malo požuriti. Znači ove žalbe, ti postupci dugo traju. Znači nama od osiguranja financijskih sredstava do ugovaranja prođe i do godine dana jer te žalbe nas iscrplju. Moramo naći mehanizme na neki način da, da to pokušamo sve skupa ubrzati. To je zapravo sad najveći izazov i nas u vladi u toj jednoj međuresornoj suradnji i s ministarstvom gospodarstva koje je nadležno oko zakona o javnoj nabavi i graditeljstva koji izdaju dozvole, studije i tako dalje, da pokušamo provedbu tih velikih linijskih projekata da to ide puno brže. I to je sad... Ali dobro, učimo se, mislim, to je tako, to vam je, to vam je, neke stvari možete utjecati na neke, ne, mene uvijek ono pitaju kad će to biti gotovo, zašto nije gotovo, čujte, ne mogu, ne mo, ministar ne može utjecati na žalbe, ne može nikoga nazvati i reći nemojte se žaliti, ili dajte vi to riješite ovako, ili nemojte rješavati, mislim, to je, to je, naprosto tako, ja bih volio da to ide puno brže, ali evo, tu smo, di smo, ali nalazimo rješenja, evo već je i Kolega Ćorić najavi izmjene zakona o javnoj nabavi, tu će se određena poboljšanja vidjeti, tako da bit to ok kad se strateški gleda hoće li onda fokus do kraja mandata evo sad će ovo ljeto biti pelješki most i da mi ove osim priča mosta? idu ide se zapravo da. Ide li se na željeznicu Absolutno. posebno mislim tu na ovaj riječki bazen sad je ova kriza zbog rata u ukrajini mm. je pokazala koliko su važni zapravo da. i ti lučki pravci i to međutim ne može se očekivati ako nema, nema riješeno željeznica ili u, u ovom slučaju cestovni promet da nesmetano kreće željezničku infrastrukturu u Rijeci na oba terminala Brajdici i Zagrebačkoj obali koja je dobila renomirano koncesionara, to je jedna vrlo dobra pozitivna odluka bila prošle godine, ova Zagrebačka obala, mi smo kompletno željezničku mm -hmm. infrastrukturu obnovili. Ona je nova, obnovljena na svim trećim terminalima ostaje nam nizinska pruga. Ali kad krene se prema Zagrebu, onda tu stvar Ona, zastaje. Znači, kažem vam, prva dionica hrvatsko Leskovac, uh -huh. trebala se, evo, odluka odabiru je bila, dekom je to vratio, sad HŽ ha mora to što prije pregledati donijeti novu odluku. Ove godine s tim krećemo. Znači, mi ćemo ove godine krenuti prema rijeci sigurno. I ovaj, taj Škrljevo i Urdani, pr taj prigradski promet rijeke, istog zapad, je projekt u 200 milijuna eura i on bi trebao ove godine krenuti. Znači i to je u završnoj fazi pripreme, kad govorimo o rijeci, mm -hmm. ali nije tu samo rijeka. Još da kažem samo jednu stvar, mi ćemo ove godine osim Pelješkog mosta otvoriti i PC koridor, ovaj cestovni projekt do Belog manastira, koj, Osijek Beli manastir koji uključuje i obilaznicu Belog manastira kao projekt Hrvatskih cesta. Tako da će ove godine ima dva velika događaja. Jedan je lani smo mm -hmm. imali učku, odnosno 2B2 ovaj, Istarski Y, završetak. Imali smo spajanje Pelješkom, ove godine ćemo otvoriti Pelješki most i završiti autocestu prema Belom Manastiru. Ostaje nam još nekoliko kilometara do Mađarske granice, što trebamo do 2024. završiti. Tako da, ok, ovi cestovni projekti idu dobro, željeznički idu, ali treba će još jedno vrijeme da kažemo da imamo modernu pravu željezničku infrastrukturu, jer to je bilo jako zapušteno. Znači mi tek sad, u posljednjih nekoliko godina, napali smo, da je tako kažem, pod navodnicima željeznicu, i ja ponavljam ovih sljedećih znači desetljeće željeznica je pred nama. Mi smo na, mi ugovorili nove vlakove koji se polako isporučuju i tako dalje, tako da ta modernizacija željeznice je krenula i ona ide. Sad treba će još jedno vrijeme da mi možemo kazati da je Hrvatska obnovila 90% ajmo tako reći željezničku infrastrukturu što očekujem da će biti u, do 2030. godine. Samo restrukturiranje HŽA kao firme pa evo sad imamo jednu odluku na Vladi sljedeći tjedan da ćemo pružne građevine kao tvrtku kćer e, prebaciti u CERP. ona do sada je bila tvrtka čer HŽ infrastrukture, to je samo jedan kažemo, jedan, jedan, jedan dio restrukturiranja željeznice koja se radi mjesečno da tako kažem, prebacit ćemo ih u CERP, oni će tada moći javljati se i na evropske projekte i raditi i biti angažirani od strane izvođača koji dobiju te velike projekte. Uh -huh. Tako da smo na neki način, što se tiče samog restrukturiranja, mi smo okvir sebi donijeli prošle godine na vladi sa pismom sektorske politike, kao što smo radili i za ceste i sad smo krenuli zapravo i u modernizaciju. S jedne strane željezničke infrastrukture, a s druge strane u restrukturiranje samog sustava. Znači, od tih tvrtki koje trebamo presložiti da drugačije. Sam, u samim tvrtkama treba naravno smanjivati troškove i sve to skupa. I sad to, to je zadaća i uprave no, HŽ infrastrukture u koja je imenovana prošli tjedan. E, hoće li vas tu financijski prati Svjetska banka I po ona, uzoru na, na cestovni pa sektor? Pa ona je uvijek tu. Ona je uvijek tu i suradnja sa Svjetskom bankom je jako dobra, oni su nama dragocijeni da tako kažem i njihovo iskustvo i, i u cestovnom sektoru i u željezničkom, tako oni su tako da su oni prisutni naravno i u pomorskom dijelu, oni su bili vezani u zagrebačku obalu i tako da jako dobra. Dobro, znači, uspješna godina uh, se očekuje sa otvaranjima pa, do, pa, i dovršetkom. Pa ima, ovih puno, do, ima puno dobrih stvari koje nas očekuju, ali ima naravno i puno izazova. Hvala vam lijepa, nažalost tu moramo stati za ovo jutro. Hvala vam. Poštovani slušatelji i gledatelji, naš današnji gost bio je ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković. Ja sam Elijana Čandrlić-Glibota, ostanite i dalje uz HRT. A sada vlada.